u svim tim vježbama u bazenu ostao sam dosta iznenađen koliko se puno stvari može napraviti tu. Mislio sam kad smo krenuli kroz bazen da će to više biti neka laganica i da će sve nešto biti lagano, ali stvarno ima puno vježbi koje sam naučio. Nisam znao da se može kroz bazen vježbati aerobno trčanje. Jako sam puno trčao kroz bazen gdje nisam doticao pod i mislim da mi je to jako puno pomoglo, jer to je praktički trčiš u bazenu, kroz vodu, a tvoj zglob nema podražaj kao da trčiš na pod. Iznenađen sam ostao, radili smo puno vježbi za trbušnjake kroz bazen sa medicinkom, sve su vježbe bile dozirane sa medicinkom, bacanje medicinku kroz vodu, ispod vode, podražaj i mislim da sve te vježbe su iskreno za mene bile nešto inovativno, a jako brzo sam ih upijao i mislim da ih svako može lako upijati i stvarno brzo pokazuju neki rezultat. Svaki sljedeći trening mi je pokazivao da mogu i više serije raditi, više ponavljanja i mogao sam i puno više plivat, tako da cijeli taj proces kroz bazen iskreno nije jednostavan, ali jako brzo osjetite prednost svega toga.